Jednog zimskog da imam kćer s kožom bijelom poput snijega, usnama crvenim poput krvi. Jednog dana reklo kraljici sasvim iskreno: Snjeguljica je ljepša od tebe. Ljubomorna i bijesna, kraljica naredi lovcu da odvede Snjeguljicu u šumu, a lovac je to nevoljko učinio. Ali dozvolio je da pobjegne. I tako je Snjeguljica lutala šumom, dok nije naišla na malu kuću u kojoj su živjeli mali patuljci, njih 7, u velikom rudniku i tražili zlato. Tamo negdje u šumi prerušila se u staricu i od